istoga onog sa Bregalnice i Moljkovca, gdje je krv prolivao radi spasa srpske vojske, nego su njegovo beživotno tijelo ponijeli na Trebjesu i bacili ga u jamu Golubnjaču, da mu se ne zna ni groba ni mrava. To je ova jama kod koje smo se danas okupili, u kojoj je 72 dana trunulo Šćepanovo tijelo, odakle mu se duša vinula u nebesa, a krv natopila ovu svetu crnogorsku zemlju. Jedini Šćepanov grijeh bio je taj što nije želio izdati svojega ostarjelog kralja, gospodara Nikolu Mirkova, što je iznad svega volio Crnu Goru i što nije pristao da najstarija država na Balkanu bude okovana velikosrpskim sindžirima i svedena na rang srpske provincije. Tu svoju odanost kralju i domovini Šćepan je platio životom. O svemu ovome mi smo godinama ćutali. E, više nećemo. Nijesmo mi ćutali zbog straha, već zbog želje da zaboravimo sukobe iz prošlosti sa našom odrođenom braćom, u nadi da će se oni urazumiti i pokajati za svoja nedjela. To naše ćutanje oni su doživjeli kao našu nemoć, pa danas opet pristalice one nakaradne bjelaške ideologije jurišaju na državu Crnu Goru i sve što je crnogorsko, ne skrivajući namjeru da ponove 1918. godinu. To im ne smijemo dozvoliti. Neka nam slučaj Šćepana Mijuškovića bude vječita opomena na one tragične događaje iz krvavog vremena srpske okupacije i neka bude upozorenje na opasnost koja nam prijeti ukoliko bi poklekli Crna Gora i crnogorski narod. Prije 100 godina Crnogorci nijesu znali na šta su sve spremna njihova braća, dok se u Rokočima i zapaljene kuće Petrove nijesu čuli jauci njegove nejake djece. Neka nam Bog pomogne da se nikada više ne nađemo pred takvim iskušenjima. Zbog toga i mi danas sa ovoga mjesta, koje predstavlja jedno od simbola velikosrpskog terora, moramo svi zajedno jasno i glasno poručiti nikad više 1918. I na kraju moram da kažem da sam veoma ponosan što smo mi prvi koji su došli na ovo mjesto da se poklonimo sjenima majora Šćepana Mijuškovića, ali na ovome nećemo stati. Naša je obaveza da posjetimo mjesto stradanja svih crnogorskih komita koji su dali život za pravo, čast i slobodu Crne Gore. Jer nema ništa uzvišenije nego umrijeti za druge, a ništa tužnije nego kad drugi zaborave one koji su za njih umirali. A mi smo danas pokazali da nijesmo i da nikada nećemo zaboraviti sve one heroje i rodoljube čije su kosti uzidane u temeljima ove države. Majore Mijuškoviću, neka ti je vječna slava i hvala. Hvala.